Časne sestre, puno sam imao već sprovoda u životu, ali vjerujte mi da mi danas nije lako. Nije zapravo lako voditi sprovod prijatelja, a Tomislava mogu sigurno zvati tako. Pa prije nego što izgovorim nekoliko svojih misli, koje sam si namjerno napisao, jer da govorim ovako, onda bi to vjerojatno otišlo predaleko. Pa prije tih misli želim pročitati zapravo nekoliko misli ljudi koji su nekako prvi reagirali pisanim putem nakon što su čuli da je Tomislav napustio ovaj svijet. Pa neki kažu ovako: hvala dragom Bogu na daru prijateljstva, druženja i radosti s dragim istinskim prijateljem. Poniznost, skromnost, sebedarje, nesebična ljubav, pomoć svakom čovjeku, poštenje i opraštanje neke su od vrlina ovog velikog čovjeka. Volio si, prihvaćao i cijenio svakoga. Obitelj, mlade, župu, Sesvete, Zagreb, Hrvatsku. Gorio si od želje da bude bolje, ljepše i ugodnije mjesto boravka i življenja. Hvala i mala riječ za sve što si učinio, mala, ali iskrena. Znam da si na nebu. Drugi netko kaže: umro je naš prijatelj, brat. Mnogi smo imali čast i blagoslov živjeti s tobom, uz tebe, dragi prijatelj. Tvoj veliko srce, osmijeh i skromnost, sve što jesi i što si bio nikada ne može nestati iz naših života. Zagovaraj nas Tomom i pazi nam da budemo barem dio onoga što si ti bio i što jesi. Zauvijek je otišao naš Tomo, veliki čovjek. Bio je onaj koji uvijek želio olakšati najteže trenutke svakome. Izgubili smo velikog prijatelja, ali znamo da sada je miran i blagoslovljen gleda u lice svevišnjeg Boga. Tomo, zagovaraj nas i čuvaj, a mi ćemo se potruditi i čuvati tvoju obitelj na ovom svijetu. Pogodio me njegov prerani odlazak, a opet u duši osjećam mir, jer znam da se s razlogom svidjelo Gospodinu pozvati ga k sebi, a nama dati velikog zagovornika na nebu. Ili jedna kratka prijateljska kaže: nebo je bogatije za jednu ljudinu. I tako dalje, i tako dalje. Pročitao sam samo neke koje sam na prve onako naišao. I mogao bi sam sada izgovarati riječi koje bi nas dirale u srca, izazivale suze koje su kod mnogih tekle ovih dana. Suze nevjerice, tuge, suze šoka. I sam sam, vjerujte mi, u nedjelju čekao da za vrijeme mise izađe iz sakristije skupljajući milostinju, ali ga nije bilo. Lako bi sada, braće i sestre, bilo od ovog velikog i dobrog čovjeka izdvajati mnoga njegova dobra djela, plemenita djela, kojima se zalagao za boljitak, a tih djela ovdje na zemlji više neće biti. I ponovno bi sada mogle poteći suze. Zato ne želimo ovaj posljednji zemaljski ispraćaj učiniti samo tužnim, već ponosnim za sve nas, a najviše ponosnim na njegovu obitelj. Na Ivanu, na Veroniku, na Franju, na Ivicu, na tetu, na strica i mnoge druge. Mnoge sve vas koji ste u ovom velikom mnoštvu došli ovdje. Više nego ikad želimo u ovim trenucima biti vjernici i prihvatiti volju Božju. Nije lako, ali ćemo i prihvatiti radi njega samoga koji je započeo vječnu radost koja nam je svima namijenjena, ali je moramo zavrijediti. On je zavrijedio. Koliko sam ga upoznao kroz ovih 5 godina kao župnik ove župi, mogu slobodno reći da je bio čovjek izvanredne blagosti i dobrote, ali i čvrstog nastupa kada se trebalo boriti za svetinje, kao što su obitelj, vjera, domovina, župa. Njega se nije dalo poljuljati. Jak izvana, jak iznutra. Mnogi sveci upravo su bili takvi. Blagi, milosrdni, ali i čvrsti stupovi kada si želio vrijeđati njihovu svetinju. Njemu nisi mogao vrijeđati svetinju,
i za to je uvijek ima argumente i za to je uvijek imao čvrsti stav. I kada tako gledamo, mogli bismo s puno nade i vjere uskliknuti. Svetac je otišao svetima na blagdan svih svetih. Sveta majka Terezija je rekla: istinska svetost sastoji se u vršenju volje Božje s osmijehom. To je bio Tomo, opisao bi ga u 2 riječi: jak s osmijehom. Zna Gospodin zašto se okružuje takvima. I mada bi po našem umirali samo zli, pokvareni i oni koji su u dubokoj starosti, Bog izgleda želi i mladost, dobre i plemenite, odvažne i karakterne, hrabre i vjerne. Tim krepostima je učio i sve one oko sebe, počevši od svoje drage obitelji, koji će biti njegovi najveći nasljedovatelji i daj Bože čvrsti i postojani vjernici i svjedoci. Biće i trajni svjedok nama da se nikad ne udaljimo od Boga, koji je sama ljubav. Nekada nam je, braće i sestre, Bog nejasan, ali nas sprema za velika djela. Sprema nas da činimo nemoguće stvari, jer one moguće može činiti svatko. On je želio činiti nemoguće i zato se čitav dao. Zato uspravimo svoje poglede prema nebu i vidjet ćemo po njemu da je sve moguće. Upravo to nam kaže blaženi Alojzije Stepinac. Gore gledaj prema nebu i ne boj se. Dok ima ljudi poput Tomice, nećemo se bojati ni za domovinu, ni za vjeru, ni za obitelj. Ništa se neće dogoditi samo od sebe, ali nećemo biti napušteni dok izgaramo za ono što vjerujemo. A vrhunac naše vjere je uskrsnuće. Ovdje je samo uvod. Priprema za konačnu radost koju je naš brat Tomo započeo. Zato ne plačimo kao oni koji nemaju nade. Mi imamo i nade i vjere. Tomislavu ćemo danas reći doviđenja, do ponovnog susreta u vječnosti, a do tada Tomo moli i hrabri nas, a mi ćemo moliti za tebe i za tvoju dragu obitelj. Hvala ti što si nas u mnogo čemu zadužio i što je ovaj svijet po tebi bio bolji. Iskrena suću tvojim najmilijima, evo ovdje, od svih prisutnih, mnogih i svećenika koji su te dobro poznavali, u ime svih časnih sestara, u ime svih ovih dragih prijatelja, ljudi koji su došli ovdje, u ime naših župljana, u ime Sesveta, u ime gradske četvrti i predsjednika, u ime grada Zagreba, u ime drage naše domovine, u ime udruga gdje si djelovao. Dragi Tomo, hvala ti za sve i živjet ćeš uvijek u našim srcima. Amen.